Dakle, ovako, Faruk, kako sam ja shvatio, vi samo razgovarate sa svojim bivšim djevojkama. Niko drugi. Tako je, doktore. Samo mi se one ukazuju. Pa to je dobro. To je odlično. Imao sam jednog koji je stalno viđao Ramba. Ramba? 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 Rambo, naoružan do zuba. Ganjao ga s puškom i traljezom i govorio, stani samo da te zagrlim, ali... Nije mu vjerovao ni jednom. To je kad svijest vidi sebe u ogledalu, to je Jung jako decidno upisao. Nego recite mi, o čemu razgovarate sa svojim bivšim djevojkama? Pa, doktore, mi pričamo o tome zašto ja nemam uspjeha kod žena. Jeste li odgonetni zašto nemate uspjeha? Jesmo. Ja sam problem. Vi? Ja je nisam šamarao i nisam im kupao maslačke. Maslačke? A one nisu sad sa nama, jel? Ne, ne, doktore, nisu. Pa zašto gledate tamo? Gdje? Tamo. A to mi je pogled slučajno odlutao. Faruk, znači nema niko osim nas dvojice u prostoriji? Nema. Nema niko. Dobro. Recite mi onako čisto zbog anamneze. Znate da su psihičke bolesti često nasljedne. Da li ima neko u vašoj familiji isto tako psihički tretiran kao što ste vi? Da, ima li ko? Pa oni su svi munjeni. Oni su svi sa dijagnozom. Takav gen. Ma to nije uopšte tačno. Nije tačno, doktore. U mojoj familiji svi članovi su psihički i fizički vrlo stabilni. Rambo! Promaši ga! Sunce mu kajsano, opet mi pobježe! Bolje, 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 bol